среда, 29. мај. Стадион Свети Никола у Барију. Bila je to šansa ne samo te generacije, već svih generacija koje su od 4. marta 1945. nosile crveno-beli dres. To je najvažnija utakmica klubskog fudbala. Biti prvak Evrope, ja mislim da je san svakog igrača. Znaš, postoje neke utakmice koje su prosto veće od života. Važnost utakmice bila je ogromna, pa su se i treneri Petrović i Gutals odlučili za nešto drugačije taktike od onih na koje su nas navikli. Ljubo Petrović je rekao da li ćemo da idemo da igramo lepo i da ne osvojimo trofej ili da igramo kako on misli da treba da odigramo tu tehnicu i da donesemo trofej. Prostinecki, ali nema znake, Robert Prostinecki. Marse je ušao u tu tehnicu da vidimo prvih 45 minuta, pa ćemo onda dodati gas u drugom povremenu, što nije bio slučaj ranije. Ostaje u pozadini kartoni. Boli. Možda nam je to bila najslabija utakmica u nizu tih utakmica. Jednostavno imate neku kočnicu kod sebe, da ne smete da pogreši, da ne smete... Tako da mislim to sve pridonelo da možda igramo malo prepazivno. Nula nula, bez nekih velikih šansi, taktička jedna borba. 2 sata teškog psihološkog trilera, a onda minuti sa impresivnim raspletom. Prostinecki, Dinić, Belodedić, Mihajlović i Pančev bili su izabrani. Odgovornost je bila ogromna. Ta ljubko inteligencija kada je izabrao upravo tih 5 ljudi, verujem ja sam tih 5 ljudi imao u glavi, da su to najhladnokrvnije likove koji su kada to uradili. Ja sam gledao, a bilo igrače koji nisu gledali. Od prvog penale ja sam virio malo, nisam ni gledao sve te penale. Ključni trenutak dogodio se već kod prvog penala za Olimpik. Glavni junaci, Stojanović sa jedne strane, Amoros sa druge. Ja sam njemu prineo tu loptu, dao sam mu u ruke loptu, međutim on nije htio da me pogleda uopšte. Gledao je sve vreme u loptu i gledao je u belu tačku dole. Sebe imao je golmana Olmetu, a iza sebe 46 godina dugu klubsku istoriju. Ja sam onda sagnuo glavu i samo sam čekao njegovu reakciju. Bilo je par igrača koji nisu mogli da gledaju taj penal i... Ja volim kad odlučujem, to je neverovatno. Da se ne bi ubačio da pucam u tom momentu penal ni mrtav, a vidite on je to uzeo sam. A strah me je bilo kad sam išao od centra do 16-terce. Ja nikad ne pucam penale ne gledajući golman, uvek gledam golmana. Zato je do zadnjeg momenta, ako se sjećate ono, Olmeta stajao i kad sam vidio da se slomio... I Olmeta! Darko Pančev! I onda je šutno me stegnuo za ruku i iskočio, onda nisam vidio da sam posle gol na televiziji. Za Darka sam znao da, Makedonac kako sam ga ja znao, da ne može da promaši. Posle je radost, mislim šta ja pričam, to je, znate, ipak je to veliki trofej. Mnoga velika fudbalska imena nisu imala tu sreću da u rukama drže možda najvredniji pehar koji je ne tako davno, godinu dana živeo sa Beograđanima. Teško je verovati da će opet dolaziti na ovaj prostor. Sad će biti 15 godina od kako smo osvojili taj trofej. Tek sad sam u stvari svestan toga koliko je to veliki uspeh. Ukupno u istoriji kupa šampiona samo dva tima van Zapadne Evrope su uzeli titul. To smo steovo ime. Kasnije iste godine, crveno-beli ubedljivom pobedom od 3:0 protiv ekipe Colo-Colo u Tokiju osvajaju i Interkontinentalni kup. Da se nije Jugoslavija rasturila, možda bi Zvezda ostala bar još 2-3 godine onaka kakva je bila. Iskreno gledajući kakav je bio kvalitet u evropskim nekim merilima, ja sam ubeđen da bi igrali bar najmanje još jedan put u finale Kupa šampiona. Ako je neko oštećen i ako je neko mnogo izgubio sa raspadom Jugoslavije, to je fudbalski klub Crvena Zvezda.